Jedna od jedinica lokalne samouprave na prostoru Osječko-baranjske županije koja se najbrže ili najviše razvija, svakako je općina Bilje koja je s južne strane omeđena rijekom Dravom, koja Baranju na tom području odvaja od Slavonije, a s istočne strane omeđena je rijekom Dunavom. Svečanoj sjednici općinskog vijeća Bilja prisustvovali su čelnici Osječko-baranjske županije te prijateljskih općina Pitomače i Polače. Svaki puta kad dođemo do dana općine i kad rezimiramo što smo učinili za godinu dana, uglavnom se svi uvijek baratamo činjenicama, nekim projektima i volimo se time hvaliti. Ono što smo mi od samog početka našeg puta i odgovornosti za vođenje općine preuzeli, to je 2013. godine, zaista smo se opredijelili da su nam djeca i ljudi u fokusu. S obzirom na ova vrlo izazovna vremena koja su evo iza nas, na sreću, ali i ove silne inflacije i svega toga, naravno da je prvo ono o čemu smo razmišljali sačuvati apsolutno sva stečena prava i sve ono što smo do sada osigurali našim stanovnicima od djece, predškolskog odgoja, obrazovanja, osnovnoškolskog, srednjoškolskog, visokog obrazovanja, umirovljenika, ljudi u potrebi, i to je ono što, na što smo stavili fokus. Čestitat ćemo danas svim stanovnicima općine Bilje njihov dan, dakle dan općine Bilje, i dobro ste rekli, evo, županija prati i općinu Bilje u svim njezinim projektima u zadnje 2,5 godine, negdje oko 800 tisuća eura sufinancirano različite projekte od obrazovanja, turizma, kulture, sporta itd. i činit ćemo to naravno i u budućnosti. Posebice je proteklih nekoliko godina područje općine Bilje veliko gradilište u koje se puno ulaže u lokalnu infrastrukturu. Ovo što danas vidimo u općini Bilje, koja je do prije samo 6-7 godina bila jedna zaista skrivena i tiha destinacija, upornim trudom, radom i zalaganjem i načelnika općine i svih njegovih suradnika, danas imamo jednu prekrasnu općinu u koju ljudi iz cijele Hrvatske vole doći, bilo na vikend, produženi vikend, izlet, godišnji odmor itd. što je evo zaista još jedan dokaz da se upornim radom i trudom mogu učiniti velike stvari. Jer često puta pričamo o komunalnoj infrastrukturi, hvalimo se, ali ništa nam to ne vrijedi ako nema tko hodati po toj infrastrukturi i koristiti ju. Zbog toga smo se zato opredijelili. Uz to sve što smo sačuvali, kažem, apsolutno sva je zadržali sva stečena prava, ulagali smo apsolutno puno novaca i u predškolski odgoj, osnovno obrazovanje, zadržali produženi boravak koji imamo i dalje. Bili smo unazad nekoliko godina jedina općina Osječko-baranjske županije koja je to imala. Nastavili smo s tim. Najniže cijene dječjeg vrtića smo zadržali zasigurno. Nismo ih mijenjali unazad 6 godina, sigurno, unatoč svim izazovima. Ulagali smo u komunalnu infrastrukturu od nogostupa, cesta, svega onog ostalog, uredili unutrašnjost doma kulture i osigurali adekvatan prostor za rad naših udruga. Posebice to želim naglasiti udrugu Maticu umirovljenika općine Bilje, kojima smo osigurali jedan kvalitetniji, puno primjereniji prostor za njihovo druženje. Osnovni godišnji proračun višestruko je povećan apliciranjem prema raspoloživim nacionalnim i europskim fondovima. Projektirali smo, puno toga smo pripremali, projektne dokumentacije od nastavka biciklističkih staza, doma kulture, energetske obnove, sportske dvorane, što je evo nebitno, 3 milijuna eura vrijedan projekt sportske dvorane koje smo prijavili. Završena je projektna dokumentacija za dvorac Eugena Savojskog, parkiralište koje se nalazi u sklopu tog dvorca. Tako da puno, puno toga. Zadovoljan sam, ono što želim, evo zaista, i mislim da imam tu obvezu, ovo nisu rezultati moga rada, ovo su rezultati našeg rada. Općina Bilje sa svojih gotovo 5000 stanovnika postaje sve poželjnije mjesto za življenje svih žitelja istočne Hrvatske. Negdje oko 1.300.000 do 1.500.000 eura koji mi zaista veliki multipliciramo, u konačnici on na kraju dođe do 4, 5 i više miliona eura, tako da zavisno od projekata koje realiziramo, jer bitno je da ovaj naš izvorni dio koristimo, ono što smo zaista uspjeli učiniti, da smo očuvali općinu, kažem, unatoč izuzetno teškim vremenima, stabilnom, likvidnom, i mi uvijek imamo sredstava u svom proračunu i na stavci da možemo sufinancirati sve projekte koje realiziramo.